Lijep pozdrav poštovani gledatelji u vijestima televizije Dalmacije. Veća kontrola provođenja epidemioloških mjera u koju bi se trebali uključiti komunalni redari, civilna zaštita, policija i inspektorati je glavna odluka stožera civilne zaštite Splitsko-dalmatinske županije. Osim toga, prihvaćena je i preporuka vrha vlasti da se nastava nakon praznika sljedeći tjedan u četvrtak i petak održava po modelu C, odnosno online. Nakon blagdana svih svetih, učenike osnovnih i srednjih škola čeka dva dana školskih praznika, nakon čega su se ponovno trebali vratiti u školske klupe. To se zbog sve većeg širenja zaraze neće dogoditi. Naime, ministar znanosti i obrazovanja Radovan Fuchs najavio je dva dana online nastave kako bi se situacija sa zarazom među školskom populacijom umirila. Vidjeli ste sve veći je broj oboljelih na području Splitsko-dalmatinske županije, u konačnici u Republici Hrvatskoj. Vidjeli smo da je u županiji nekih 20% oboljelih u populaciji od 10 do 19 godina, to je ova učenička populacija, i onda eto, nismo za odluke da djeca idu trajno na online nastavu. Ovo nam se čini nekako najzgodnije da ta dva dana, četvrti i peti, odnosno četvrtak i petak, djeca produže na online nastavu, odnosno da ta dva dana održi se nastava na daljinu po modelu C. Jučer je u Splitsko-dalmatinskoj županiji prijavljeno 86 oboljelih učenika. Svaki dan naš nastavni zavod za javno zdravstvo prati broj zaraženih učenika. Evo, jučer smo konkretno imali 86 učenika zaraženi. Ako uzmemo kompletnu učeničku populaciju u Splitsko-dalmatinskoj županiji, to nije prevelik broj ako bi gledali na dnevnoj osnovi. Međutim, ako to gledate na tjednoj ili desetodnevnoj osnovi, to je nekih 800 ili 900 djece kroz desetak dana. Nadamo se da ti brojevi neće rasti i da onda djeca mogu ići normalno na nastavu. Ukoliko se stanje ne pogorša drastično, djeca bi se u ponedjeljak trebala vratiti u školske klupe, istaknuo je načelnik stožera civilne zaštite Splitsko-dalmatinske županije. Djeci je mjesto u školama, u školskim klupama, i mislimo da je to najmanja šteta. I onda ako vidimo da te, da kako među obiteljima i druženje, vidit ćemo nakon vikenda kakvo će biti stanje učeničkoj populaciji. Mislimo da je onda djeci mjesto u školama, da se oni vrate u svoje školske klupe, i nadamo se da će bar evo s ovim nekakvim mjerama bar koliko toliko se ova infekcija suzbiti u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Da je djeci mjesto u školskim klupama, slaže se i ravnateljica osnovne škole Dobri, Mirjana Dodik. Ja se toplo nadam da će biti samo dva dana, jer ni mi učitelji, ni roditelji, ni djeca ne pozdravljaju takav oblik izvođenja nastavnog procesa, jer to na neki način zbilja narušava kontinuitet ostvarivanja odgojno-obrazovnih ishoda iz kurikuluma nastavnih predmeta, tako da zbilja nikome ne odgovara, ali ako nešto treba, treba, svjesni smo ozbiljnosti situacije. Tako. Većih problema sa zaraženom djecom u ovoj splitskoj osnovnoj školi nema. Baš i nismo imali nekih velikih problema, čak mi je bilo iznenađujuće da cijeli deveti mjesec do polovice desetog mjeseca nismo imali skoro pa niti jedan slučaj, ali tek u zadnja dva tjedna zbilja počela se već povećavati, tako da smo imali čak jedan razred u samoizolaciji koji se danas vratio i par djelatnika. A već sami znate, mislim da je sada ide drugačiji postupak, znači utvrđivanja koja djeca idu u samoizolaciju, znači bliski kontakti koji su bili isključivo na distanci manje od metar i pol, duže od 15 minuta, tako da se to dogovorno sa roditeljem i sa liječnikom da se ispita, i onda ostaju, znači, djeca koja su bila u izravnom kontaktu sa oboljelim. Zbog trenutne pogoršane situacije po pitanju pandemije, sve inspekcijske službe u Splitsko-dalmatinskoj županiji pojačat će nadzor na mjestima gdje je veći broj okupljanja. A također poslat ćemo jedinicama lokalne samouprave preporuku da evo, sve svoje komunalne redare i civilnu zaštitu stave u tu službu, pa da svi skupa malo više pripazimo, a i normalno apeliramo na naše građane. Ono što je najbitnije, to je cijepljenje. Mi smo još uvijek, odnosno tek smo na 48% cijepljenih osoba, i mislimo da bi to ipak bila najbolja preventiva, i zato evo, apeliramo na sve naše građane
da dođu i da iskoriste mogućnost cijepljenja u Splitsko-dalmatinskoj županiji. A među cijepljenima u Splitsko-dalmatinskoj županiji su i djeca. Evo ja vam sad to točno ne znam broj, ali ima jedan dio imunokompromitirane djece koji su se cijepili. Jer cijepljenje je izgleda jedini način da se zaraza koronavirusom smanji. Ovakva odluka stožera donešena je zbog ponovnog naglog skoka broja oboljelih, što potvrđuju i današnje brojke. U Hrvatskoj je u posljednje 24 sata zabilježeno 4154 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Umrlo je 26 osoba. Trenutno su aktivna 22382 slučaja. Među njima je 1231 pacijent na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 160 pacijenata. U samoizolaciji je trenutno 34.954 osobe. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 1.143 obrađena testa, danas su 404 novooboljele osobe s područja Splitsko-dalmatinske županije pozitivne na COVID infekciju. Iz Splita ih je 143, Kaštela 40, Omiša 20, Sinja 17, Solina 24. Od ukupnog broja novooboljelih, 296 osoba su kontakti prethodno oboljelih, dok se ostali epidemiološki obrađuju. Ukupno 1166 osoba nalazi se u samoizolaciji. Na bolničkom liječenju nalaze se 93 COVID pozitivne osobe u KBC u Split, dok se 17 osoba nalazi na respiratoru. Prema izvješću KBC-a Split u protekla 24 sata preminula je jedna ženska osoba stara 83 godine. Osoba je uz brojne komorbiditete bila pozitivna i na COVID infekciju. Izvijestio je stožer civilne zaštite Splitsko-dalmatinske županije. Povodom 139. obljetnice pohrvačenja Splitske općine i povijesne pobjede Narodne stranke na izborima za općinsko vijeće, gradonačelnik Ivica Puljak postavio je vijenac na spomen ploču na kući Pavlović, gdje je 1882. godine izabrana prva hrvatska uprava grada. Ovom prigodom komentirao je i sutrašnji nastavak sjednice gradskog vijeća započete prošli tjedan. Gradonačelnik Ivica Puljak kazao je da su ovim događajem davne 1882. godine hrvatska misao i jezik pobijedili u gradu Splitu. Imali smo neki dan obljetnicu oslobođenja od fašizma i sve te obljetnice, ta hrvatska misao je od tada pa do danas živa i danas smo mi jedan dio Europe, dio jednog naprednog svijeta. I mislim da su ovakve obljetnice, ovakvi događaj su biti jedne lijepe stvari koje se podsjećamo, da oni koji su se borili za hrvatsku ideju, hrvatsku misao i jednu univerzalnu misao koju danas dijelimo sa svim građanima Europe su u biti bili u pravu. Komentirao je i nastavak sutrašnje sjednice gradskog vijeća nakon što je prošlog tjedna prekinuta na točki o izglasavanju rebalansa proračuna. Najveća želja i nada je da to ne bude cirkus kao što su bile zadnje dvije sjednice gradskog vijeća. Imamo točku usvajanja, samo imamo glasanje o rebalansu, zatim imamo podršku našem sportskom klubu KK Split, za koji se ja se zaista nadam da će svi vijećnici podržati, da ga nastavimo financirati, da taj klub izađe iz predstečajne nagodbe kao prvi sportski klub u Hrvatskoj, da ozdravi u financijskom smislu i da postigne što bolje rezultate i da opravda svoju veliku povijest koju on ima i na koju smo svi zajedno ponosni. Gradonačelnik Puljak rekao je da vjeruje u izbor gradskih vijećnika. Ja sam najveći optimist u Hrvatskoj. Mislim da uvijek vjerujem u ljude, vjerujem u gradske vijećnike, da će znat prepoznat trenutak u kojem se nalazi razvoj ovog grada i da će podržati dobre ideje i dobre stvari, a sve točke dnevnog reda koje mi stavljamo na dnevni red su sigurno dobre za građane. Mi to radimo čiste i otvorene savjesti. Ja uvijek apeliram na vijećnike da malo zatome svoje možda politikanske namjere i želju za samopromocijom, nego da zaista misle na interese cijelog grada. Na prošloj sjednici gradski vijećnik iz vladajućeg centra Igor Skoko bezuspješno je predložio raspuštanje gradskog vijeća. Gradonačelnik Ivica Puljak komentirao je mogućnost ponovnog izglasavanja tog prijedloga. Pa mi smo to predložili, to se nije usvojilo. U međuvremenu smo
isto tako još jedan put dublje provjerili da je to zaista utemeljeno u zakonu. Jučer u Zagrebu bila jedna konferencija na kojoj jedna pravna stručnjakinja rekla da to zaista je po zakonu i da se bilo koje tijelo koje se samo uspostavilo može samo raspustiti. Ali eto, vijećnici to nisu prihvatili, mi idemo dalje i dalje radimo beskompromisno i bespoštedno za interese građana grada Splita. Komentirao je i uklanjanje štandova u centru grada. Stanje nije idealno, ja isto tako mislim da možda u gradu Splitu nismo baš našli optimum između veličine i broja štekata. S druge strane, ova bila je pandemija i svi su bili u krizi, i građani, i poduzetnici, i ugostitelji. Mislim da svi moramo imati razumijevanje jedni za druge i o tim stvarima moramo svi zajedno razgovarati na koji način možemo ovaj grad razvijati u smjeru jednog održivog turizma i iz kojeg će na kraju svima će biti dobro, i građanima, i gostima, i ugostiteljima, i poduzetnicima, i svima. I to je naša namjera, da ne radimo ništa naglo i preko noći, nego da svima razgovaramo i da nađemo zajednički interes. Kazao je splitski gradonačelnik Ivica Puljak. Gradonačelnik Solina Dalibor Ninčević izvijestio je kako je u dječji vrtić Cvrčak pozvao prosvjetnu inspekciju nakon što je na sastanku sa djelatnicama čuo da ima puno više slučajeva zaposlenica koje se bune na povredu dostojanstva na radnom mjestu i mobbing. Prije sastanka znao je za 4 takva slučaja, a na sastanku je čuo da ih ima 14. Početkom mjeseca srpnja u gradskom vijeću zaprimili su mail od Sindikata obrazovanja, medija i kulture, u kojem su navedene teške optužbe na račun uprave Solinskog dječjeg vrtića Cvrčak. Nakon toga održana je radna skupina na kojoj je svjedočilo 14 žena o povredi dostojanstva djelatnika u vrtiću. Gradonačelnik Dalibor Ninčević kazao je kako nije stručan i mjerodavan da ocjenjuje nastalu situaciju. Ja sam bio taj sada koji je prije 10 dana, kako bi se konačno utvrdile sve relevantne činjenice, uputio pored dopisa i zahtjeva za izjašnjavanje i ravnateljici i zahtjev za inspekcijski nadzor Ministarstvu obrazovanja, kako bi došli što prije utvrdili sve relevantne činjenice, da li možda u vrtiću postoji osnovane sumnje, da li se mogu potvrditi činjenice da je bilo neko narušavanje digniteta zaposlenika u ustanovi dječjih vrtića Cvrčak, što je nedopustivo. Aludirao je i da ovaj slučaj ima i svoju političku stranu. Nažalost, da i ova situacija nije lišena tog političkog momenta. Zbog čega? Zato što je gospodin Mikas, koji je sada sastavni dio vladajuće većine u gradskom vijeću, 17 godina bio ravnatelj dječjih vrtića i tu činjenicu od kad više nije ravnatelj ne može nikako prihvatiti. Naravno, ja na ovaj način ne želim prejudicirati nalaz prosvjetne inspekcije i reći da možda nije bilo narušavanje digniteta zaposlenika u dječjem vrtiću Cvrčak. Međutim, gospodin Mika se tu javlja kao neki koordinator, arbitrar koji bi unaprijed presuđivao. Ja to kao gradonačelnik ne mogu niti želim presuditi na takav način, već želim poštovati isključivo činjenice i nadzor svih relevantnih tijela. Istaknuo je kako ga interesira samo istina i funkcioniranje ustanove kojoj je grad Solin osnivač, te da raspolaže samo sa službenim informacijama. Ono što je do sada do mene dolazilo je da je tijelo unutar same ustanove, povjerenstvo za zaštitu prava radnika, ispitalo sve relevantne činjenice i 4 djelatnika koji su službeno podnijeli taj prigovor i pritužbe nakon provedenih tih istražnih radnji i dokaznih radnje, te je pritužbe odbilo kao neosnovane. Sada je tu prosvjetna inspekcija, kao što sam rekao, koja treba utvrditi sve činjenice važne za daljno postupanje. Ali evo, kao što sam rekao, znači, ne možemo i u ovoj situaciji, nažalost, tu političku komponentu staviti izvan konteksta svih događaja. Gradonačelnik Ninčević rekao je kako očitovanje ravnateljice dječjeg vrtića Cvrčak još nije dobio, te da prosvjetna inspekcija nije izašla na teren. Ne znam, nemam povratnu informaciju, ja imam, znači, dopis koji je upućen sa žigom štambiljom da je primjen taj zahtjev, još nemam informaciju kad će doći prosvjetna inspekcija. Sigurnost djece u vrtiću smatra zakonskom obavezom grada kao osnivača, ali i pružiti im uvjete za sretno djetinjstvo. Te ukoliko se optužbe pokažu istinite, neće proći bez sankcije, kazao je solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević. U Solinu je predstavljen program nadolazećeg 28. po redu Interstasa, jedinstvene manifestacije ove vrste u domeni turizma, turističkog filma i krajobraza. Održat će se od 11. do 13. studenog po 10. put u Solinu.
Studeni u Solinu je već cijelo desetljeće u znaku triju međunarodnih turističkih, film festivalskih, cvjetnih, odnosno krajobraznih priredbi. Važnost manifestacija je svojom nazočnošću potvrdio i solinski gradonačelnik, zadovoljan što su već 10. godinu za redom upravo oni domaćini. Ova manifestacija je posebno važna jer je po svom sadržaju jedinstvena u Republici Hrvatskoj, jer nigdje nema da se na jednom mjestu okupi toliki broj kulturnih turističkih djelatnika i toliki broj turističkih filmova. Evo, čuli smo od organizatora da je ove godine prijavljeno 360 turističkih filmova. Što se tiče grada Solina, ova manifestacija kao i kongres povijesnih gradova daje jednu dodatnu vrijednost gradu upravo u cilju što želimo postići, a to je pozicioniranje grada Solina kao prepoznatljive destinacije kulturnog turizma. A iz godine u godinu sve više prijavljenih filmova. Ja sam izuzetno zadovoljan kao nositelj organizacije da ovaj 24. Međunarodni festival turističkog filma je ove godine izuzetno dobro prijavljeni broj filmova. Čak 365 filmova i 147 zemalja svijeta. Kad kažemo 147 zemalja svijeta, to je ujedno i promocija Hrvatske u tim zemljama, zbog toga što su te zemlje i turističke organizacije ocijenile da imaju promotivni razlog da prijave te svoje filmove na ovaj festival. Ono što je posebno zanimljivo u ove godine, imamo veliki broj turističko-promotivnih filmova iz Hrvatske. Čak 24 filma, od toga je selektor odabrao 16 izuzetno kvalitetnih filmova gdje će međunarodni žiri imati dosta problema. Ono što je izvjesno, najbolji hrvatski turistički film koji dobije nagradu Baldo Čupić biti će predstavljen u 37 zemalja i vidjet će ga preko 100 milijuna televizijskih gledatelja od 15. veljače do 15. travnja, jer ovaj festival je član Svjetske federacije turističkog filma. Festival se odvija pod pokroviteljstvom grada i turističke zajednice grada Solina, ali i pod visokim pokroviteljstvom predsjednika Republike i Hrvatskog sabora. Riječ je o trećoj međunarodnoj manifestaciji u postsezoni nakon Međunarodnog festivala karikatura, potom Međunarodnog kongresa povijesnih gradova. Sada nam je uistinu zadovoljstvo da organiziramo ovakvu manifestaciju koja zasigurno doprinosi i promidžbi grada Solina, unapređenju turističke ponude grada Solina, ali i pozitivnim turističkim rezultatima, jer samo do današnjeg dana imamo porast od 96% u dolascima odnosno na prošlu godinu i 66% noćenjima. Smatram da su sve ove manifestacije tome doprinijele s obzirom na ova izazovna vremena. Ovom prilikom će se grad Solin predstaviti turom za sve sudionike, ali i promotivnim videom Visit Solin and Beyond. Dakle, promotivni video o našim outdoor aktivnostima, odnosno predstavlja Solin kao destinaciju pogodnu za aktivni turizam. Također ćemo imati priliku vidjeti po prvi puta promotivni video spot turističke zajednice grada Solina, koja prikazuje sve ljepote grada Solina, dakle prirodnu, kulturnu baštinu, događanja, dakle sve ono što čini grad Solin. I doista ovaj festival promovira Solina više razina, ali značajno pridonosi i ukupnosti razvoja kulturnog turizma u svijetu. Hrvatski prvak Olmisum svladao je sinoć glavnog suparnika za osvajanje prvog mjesta, jedinog koje donosi prolazak dalje na kvalifikacijskom turniru UEFA Futsal Lige prvaka. Domaćin je u svom Omišu nadvladao beogradski Fons 3:1. Golove za Olmisum zabili su Antonio Sekulić, Kristijan Postružin i Stjepan Perišić, dok je za goste jedini pogodak postigao Lazar Milosavljević. Prije svega hvala publici, znači ono što smo priželjkivali. Eto, stvarno poslušali su nas na naš nekakav zahtjev, što je bilo jako bitno da dođu, podrže nas baš na ovaj način. Hvala im velika, molim ih da dođu opet u istom broju i sutra na isti način nas podrže. U prvom redu zahvala njima, u drugom redu velika ogromna čestitka, zahvala mojim igračima, znači ispunili smo sve
što smo se dogovorili i na kraju rezultat je tako i nas je nagradio. Jako teška utakmica, dosta izazovna. U drugoj utakmici prvoga kola austrijski Linz je bio uspješniji od armenskog Lea s 5-4. Za Austrijance su zabili Felić, Husić, Škrgić, Mizić, a za Leo Manukijan i Galstjan. Sad je ključna utakmica sa Linzom, iz kojeg razloga? Iz razloga da mi u našem mentalitetu, u nekakvom krvi, da se mi opustimo kad mislimo da smo napravili sve prije vremena, znači to je sad odveć, evo sad kad možda igrači će dobiti da popiju koju pivu, brzo se regeneriraju šta prije, ali već iza te pive mi moramo se okrenuti razmišljanjima ka Linzu. Domaćin zaslužio pobjedu, ušao je nekako malo bolje u ovu utakmicu. Nadam se da smo mi odigrali, što se kaže, dobro, da je publika mogla da vidi nešto od srpskog šampiona, međutim, rano primljen gol, mislim da je okrenuo tog utakmicu u njihovu korist. Posle smo malo jurili, pokušavali na sve načine, imali neke šanse, tako da nismo uspjeli da se vratimo, primili smo drugi gol, na kraju rezultat taj koji je pokazao razliku, mislim da je 3-1 i realno s obzirom na stanje na terenu. Fonov trener je bio vidno razočaran. Pa jesam, malo sam razočaran, mislim i treba da budem s obzirom kako su odigrali prvo poluvreme. U drugom poluvremenu je to možda bilo bolje, ali ako hoćeš da igraš elite round, onda moraš da dođeš dalje, omeš dalje, nebitno gde, mora da daš sve od sebe, a ne da doziraš, tako da eto. Ne mogu da im zamerim da nisu želeli, ali nisu bili skoncentrisani. Mislim da smo odigrali jednu taktički jako dobru utakmicu. Mislim da je bio malo možda prisutan strah, ajmo reći, kod nas prvo poluvrijeme, prvih nekih desetak minuta. Što je normalno, što je prva utakmica, znali smo da je jako velik ulog. Ali evo, mislim da smo odigrali jako dobru utakmicu, držali smo se svih dogovora koje smo dogovorili prije utakmice i mislim da smo zasluženo pobijedili na kraju. Raduje imati pravu podršku s tribina. Je, imali smo podršku nakon dugo vremena, što nam je možda falilo u nekim utakmicama, finalu, prošle godine, polufinalu. I tako kad smo igrali, opet se vratila publika, niko sretniji od nas. Mislim da nema smisla čak igrati bez publike. Znači kad se igra nogomet bez publike, mislim da to nikom nije bio gušt, pogotovo igračima, a mislim da ni ljudima ovako kad gledaju na televizor, nije isti doživljaj naravno doći u dvoranu, a i pred televizijom biti. Ovom pobjedom Omišani su napravili veliki korak prema osvajanju prvoga mjesta u 7. kvalifikacijskoj skupini koje donosi prolazak. Olmisum večeras od 20 sati igra protiv austrijskog Linca. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!